Mladenci iz Hercegovine i regije posjetili su proteklog tjedna 5. sajam vjenčanja u Hercegetno selu u Međugorju. Tako su na jednom mjestu imali priliku izabrati ono najbolje za svoje vjenčanje iz raznovrsne ponude izlagača. Prvi dan obilježio je raznolik program modnih revija, cvjetnih radionica, hair and make-up radionica, a održana je i humanitarna modna revija za udrugu Fra Mladen Hrkać, koju su nosile Tončica Čeljuska, Minea, Ana Rucner, Hana Hadžijavdagić, Adis Jakić i drugi poznati. O tomu koliki značaj sajam ima za same izlagače, rekla je nešto više jedna od sudionica sajma. Jako je važno i to je jedini sajam koji imamo u Bosni i Hercegovini. Po meni je jako važan jer izlažemo ono što imamo. U glazbenom dijelu nastupile su Minea i Jana Rucner, dok je posjetitelje nasmijao stand-up komičar Irine Čule. Cvjetnu radionicu prvog dana vodila je profesionalna aranžerka Ani Poklepović iz Splita. Program je završen nagradnom igrom za buduće mladence, a hrvatska novinarka Tončica Čeljuska održala je i predavanje na temu Tajna sretnih parova. Mali jubilej sajma pokazao je posjetiteljima nove trendove u organizaciji vjenčanja, koje će mladenci zasigurno i iskoristiti.